Boginja je žena koja je otkrila, razumije i u slobodi živi svoju žensku energiju. Boginja je žena koja razumije istinsku snagu i moć ženskog plemena, kojem žena ženi nije vuk, već izvor njezine najveće snage, podrške, ljubavi, razumijevanja i prihvaćanja. Vrijeme je da se sjetiš da si ti ta boginja. Vrijeme je da ju probudiš.